Povodom dana škole i svjetskog dana poezije u 8. A razredu održana je 24.3. radionica stvaranja patchwork poezije. Patchwork pjesma nastaje od stihova preuzetih iz različitih pjesama jednog ili više autora. A kada se ti stihovi spoje zajedno, nastaje nova poetska i smislena cjelina. Mi smo u stvaranju svojih pjesama osim stihova mogli upotrijebiti dijelove stiha i pojedinačne riječi. Također smo mogli dopisati poneku svoju riječ kako bi naša pjesma bila što bolja. Učenici su spremno prionuli stvaranju svojih pjesama. Prvo su čitali ponuđene lirske pjesme, a zatim birali stihove koje će upotrijebiti u svojoj pjesmi. Po njihovim riječima, taj dio radionice bio im je najteži. Na kraju, pitali smo učenike kako im se svidjela radionica. Meni se osobno svidjela ideja patchwork poezije i radionica u kojoj smo radili. Mislim da se i drugim učenicima jako svidjelo. Bilo nam je zabavno, to je bilo nešto potpuno novo i dobili smo jako puno dobrih pjesama na kraju.